što se tiče pritiska, nema nikog pritiska po ministarstvu, vjerojatno kao neko koji je zaduženo za organizacijske aspekte rada pravosuđa, vjerojatno ima pravo znati ko je u nekakvom bijelom štrajku ili nije. Ne vidim tu ništa drugo, ne znam na kojom drugom metodom, osim da ispitaju one koji su ključni, a to su ljudi koji su čelne osobe pojedinih sudova, da im otprilike kažu što se zbiva, inače ne mogu znati, inače mogu, ne znam, od kolega na kao bi čuto, evo, ne znam, mi smo imali ročište, raspravu odgođena iz ovog razloga, ne vidim baš da je to neki pouzdan način da utvrdimo što se zbiva. Dakle, baš da je to pritisak na pravosuđe, mislim da nije. Dakle, to je jedno. Drugo, što se tiče pomoćnih alata, tipa ispitivanja javnog mijenja o nekim temama, što bi onda sad država trebala na temelju koliko puše vjetar određivati neke stvari. Pa nije to prvi put, vjerojatno da se bilo koje ministarstvo upustilo u ispitivanje pojedinih tema na način da koriste agencije koje se s tim bave. Pa koliko ja vidim, svi ovi koji prosvjeduju koriste neke agencije, pa ako mogu i oni, može valjda ministarstvo ispitati pojedinu temu. Ne vidim tu nekakav problem. To su alati koji su normalni i svugdje postoje. Nećemo ići na slijepo, donositi odluke. Je li ministarstvo zdravstva po vašim saznanjima naručivalo neke ankete, ispitivanje javnog mijenja vezano za liječnike i medicinske sestre? Ne znam, ali je uopće bitno. Ako je treba, neke ispitaju. Dobro, je li se planira, rekli ste, već ste se u ovome malo i dotaknuli toga, međutim, planira li se dakle izaći u susret zahtjevima sudaca u ovom dijelu povećanja plaća, u onoj mjeri u kojoj oni to traže? Pa mislim da je ovo što je ministar sada izvijestio koaliciju i s obzirom na ponudu koju je dao, da je to sjajna ponuda. I ostajete pri tome? Razgovaram sutra, sastanak radne skupine, nastavit ću dalje. Dakle, ja razumijem suce, svi žele imati veće plaće, svi žele imati bolje plaće. Ja vas ponovno podsjećam na to koliko smo generalno povećali plaće u vremenu našeg mandata. Suci su posebna kategorija, pravosudni dužnosnici imaju svoj zakon, svoj okvir, svoje odluke, ne spadaju ovaj krug državnih i javnih službenika i zato s njima ministar razgovara u okviru metodološkog koji je uobičajen. I još vezano uz porezni